U Antaliji još intenzivne pripreme odrađuju i nogometaši fudbalskog kluba Željezničar. Prvu utakmicu igrači Želje su remizirali. Očekuju ih još dvije probne utakmice prije povratka u Sarajevo 19. ovog mjeseca. Za predstojeće utakmice trebao bi biti spreman i Siniša Stevanović, koji je zadobio lakšu ozljedu u prethodnom susretu. Evo što je Siniša rekao o pripremama, ozljedi i što je poručio najvjernijim navijačima Željezničara. Pripreme idu svojim tokom planiranim. Trenira se zaista naporno dva puta dnevno. Ovdje su nas dočekali sjajni uslovi, sjajan hotel, sjajni tereni. Vrijeme nas je poslužilo. Evo danas je prvi dan kako imamo to jutro slobodno da bi dobili malo više svježine za predstojeću utakmicu. Odigrao se i prvu utakmicu. Nažalost, 30 nekoj minuti povrijedio se. Kako je tvoje stanje trenutno? Dobro, što se tiče mog stanja, evo, ovo je treći dan od povrede. Znači, nije bila neka teška povreda, distorzija zgloba, malo nagnječenje ligamenata. Jučer sam radio zajedno sa ekipom, ali odvojeno na terenu i jutarnji trening sam odradio u teretani, tako da već popodne očekujem da ću se priključiti ekipi u punom trenažnom procesu. Tvoju borbenost su navijači već prepoznali na dvije pripremne utakmice na Grbavcu. Imaš neku poruku za njih? Pa ja bih pozvao da u što većem broju, ne bude ona izlizana fraza, da u što većem broju dođu da nas podrže protiv Širokog na premijeri ovog prolećnog dela sezone. Mislim da će nam ta utakmica mnogo toga odrediti dalje tog prvenstva i ubeđen sam da ćemo ogledati svi zajedno jednog novog Želju.